Ćao dragi džubstranci, danas ću pričati kratko o toj temi, život i vrijeme u tvom životu. U jednom komentaru na YouTube jedna osoba napisala, ma pusti pare, pusti biznes, pusti to sve, najbitnije je vrijeme za život, za svoju obitelj, za sebe i tako dalje. I to je 100% tako. Najbitnije je vrijeme. Najbitnije je vrijeme u tvom životu. Ali, moraš razmisliti kako ti možeš doći do tog vremena. Hoće ti li stvarno pomoći manje zaraditi u svom životu, manje para? Hoće li to stvarno pomoći ako imaš manje para da ćeš imati više vremena za svoju obitelj? Je li to istina? Ili će ti možda više pomoći ako imaš više para, nešto ostvariš i od ti para i od ti biznisa što ti vraćaju pare svaki mjesec, da od ti para možeš mirnije živjeti. Imaš onda više vremena za to. Razmisli malo šta tebi stvarno može pomoći u tvom životu. Šta tebi stvarno može pomoći u tom životu? Manje ili više para, što se tiče vremena? To je jedna perspektiva na to. Ne mora biti sve u parama. Ima i dosta ljudi u Njemačkoj i u našim zemljama i po cijelom svijetu koji imaju svoj vrt i koji oni sami sebi nešto pravi i koji žive od toga, od svoje energije i od tog dijela koje imaju u vrtu svom. I to je raj na svijetu. Ako to možeš tako živjeti i dobro se osjećaš, onda živi tako. Na kraju dana je samo bitno da se sreta. Na kraju dana je samo bitno da se sreta. I je to tako da su najsretniji ljudi oni koji imaju dosta vremena sa obiteljem i sa prijateljima. Sa dobrim prijateljima, sa pravim prijateljima. To su najsretniji ljudi. I to ja ne izmišljam, to su statistike, to su ne samo statistike, nego ima dokumentacija jedna isto, možeš naći sigurno na internetu, kako najsretniji ljudi žive. I to su oni reširali po cijelom svijetu i vidjeli su da oni ljudi koji pogotovo žive u komunama recimo i imaju obitelj oko sebe i dosta prijatelja oko sebe, da su ti ljudi najsretniji. Znači oni koji imaju dosta, recimo koji imaju veliku socijalnu mrežu, ali ne socijalnu mrežu na Facebooku ili Instagramu ili nešto, ti ima svak 500 prijatelja, nego koji ima stvarno u ovom životu realno socijalnu mrežu. I ako imaš jaku socijalnu mrežu, onda ćeš biti automatično malo sretniji. Ja? Ili dobro, više je sretniji, ja, ne samo malo. I to je lijepa stvar. I vrijeme je najbitnije. Vrijeme je najbitnije u životu jer pare dolaze, pare idu, vrijeme imaš sada i već sada je prošlo vrijeme ono o kojemu smo pričali prije 10 sekundi. Vrijeme prolazi, život prolazi, svaka sekunda je koja prođe je bliža prema smrti. Svaka sekunda u našem životu. Ali to je to, to je realitet, to je fakat. Znači ti moraš za sebe odlučiti kako svoje vrijeme svaki dan iskoristiti na jedan način i pogotovo kako iskoristiti tvoje vrijeme strategično, ne samo sjest i imati dobar osjećaj i gledati YouTube klipove, nego kako iskoristiti tvoje vrijeme strategično da možeš sa 10, 20, 30 godina živjeti slobodno i sa obiteljem i da imaš dosta, dosta vremena kasnije, kad nemaš više puno energije. Ja vidim dosta u Njemačkoj ljudi koji nemaju energije, koji su stari, koji su prošli cijel život, možeš reći 65, 70 godina i moraju sad skupljati boce, zato što ne mogu živjeti od penzije. I
Što se tiče penzije, ti mogu preporučiti ovaj drugi video klip od mene pogledati, koji se zove Zaboravi penziju u Njemačkoj. I mogu ovaj drugi jedan drugi video klip isto preporučiti koji sam napravio 10.000 eura penzija. Pogledaj to na klip na kanalu ovdje, potraži malo, pa će vidjeti. Uglavnom, to se o tome radi. Da kasnije ti, da, znači sada investiraš svoju energiju, da kasnije možeš malo slobodnije živjeti. O tome se radi, da možeš imati više vremena. Jer statistike pokazuju što više vremena ti provedeš sa obitelji, sa ljudima koje voliš, bit ćeš sretniji. Zato ti želim od srca sve najbolje, da nađeš ti jedan put u svom životu imati vremena i za posao danas, imati još danas vremena za ljude oko sebe, da imaš kasnije manje posla i više vremena za ljude oko sebe. Ostalo, tu stvarno želim od srca da tu dođeš dotle i čujemo se, vidimo se onda u sljedećem videoklipu. Ćao!